Pa ja ne vidim razloga, mislim, uz dužno poštovanje prema hrvatskom ministru zdravstva, nema nikakve argumente. I druga stvar, trebalo bi da mi obiteljski liječnici rasteretimo hitnu medicinu. Prvo ću vam reći da u obiteljskom medicinu trenutno u Hrvatskoj radi oko 30%, negdje nešto manje od 700 kolega koji su preko 60 godina. Prosjek starosti liječnika u hitnoj medicini vam je negdje oko 32 godine. A da neću vam reći da mi u obiteljskoj vrlo rijetko idemo na godišnji odmor i to niko sistemski sustavno ne želi nam pomoć, a da su svi zaposlenici hitne odradili svoj godišnji za prošlu godinu. Mi smo i onako zatrpani, svjesni ste da se nama gomila posao. Sad je taj posao zakona o zaštiti u prometu. Isto nešto što ne bi trebao biti naš posao, ali mi smo zatrpani tim. Mi smo zatrpani, krpimo apsolutno sve rupe u sustavu i dalje se misli da se obiteljskom medicinom može sve živo krpiti. Ali rezultat toga je kvalitativna i kvantitativna devastacija obiteljske medicine. Vi ste početkom ovog stoljeća imali oko 2450 liječnika u obiteljskom medicinu. Sad nas ima u Hrvatskoj oko 2200. Dakle, nas je sve manje, jer mi nismo prestali smo biti atraktivna djelatnost. Apsolutno nema dobrog zdravstva bez čvrste, jake i kvalitetne obiteljske medicine.